I pozdrav svima, games ovdje, i pozdrav svima, evo kao što vidite danas igramo ponovo Chicken Wonders, kao što vidite uzu sam, miš sam povezao na ovaj, na, na kako se zove na telefon, pošto nisam mogao zato što je stvarno preteško i sami znate da kad pomeram onako... Kad pomeram um, ovaj prstima da pucam bez veze, tako da sam mišem je mnogo lakše, tako da nećemo puno da tupimo, tako da idemo da nastavimo. Znači dakle, idemo tu, continue game i evo ga. Znači kao što se sjećate, zadnji put smo stali... Ok... kao što znate, znači zadnji put smo stali na ovaj na ovom na do desetog dela, znači planiram da snijam 12 partova. Svaki part e, se sastoji od 10 levela. Znači ono Neće bude nešto puno predvog serijala, možda i oćem, ako ne stignem da snijam, naravno. Ok, idemo 13. Ok, lete kor, lete kokoške. To plivaju splivaju. Kao swimming. Op, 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 e, ok, municija mi se malo, to je prestala da... Idemo dalje, idemo, idemo, idemo. Eh, to je to. Op, za malo da me udri jaje. Uh, to je to. Ok, sve super. A, eh, ajmo ovdje. Okay, ok, dobili smo opet žutu municiju. Tako da, <clears throat> idemo dalje. Da samo ovdje. Oh, ne. Jebem ti sranje. Nemojte da mislite da sam se namjerno udrio, stvarno nisam ni vidio. E, sad ću zvezdice da dobijem, koliko ti kurac hoće. A ne, nisam htio da uzmem stroju, ali ajde. Ajde, sad čekamo da... E, eh, tako. Idemo dalje. Encounter in the crop is... Ok, ovo oh, je nešto kao... Opa, ima neke lasere na sebi. What the fuck? Oh, fuck, što se desilo? ruke uzet ću crvenu municiju iz razloga što... Što ovaj struja nije nešto. Ok, uzet ću ovo rafalno. Ja sam tek sad pojavio da je na mišu mnogo lakše. Tako da... Uuu, uh, pile! Kao što možete vidite imam ovdje rakete za basenje, ovdje vidite da vam pokazujem Ali neću sad da je basem kad bude baš ono zagustilo Kad bude baš zagustilo onda ću da koristim Da Bog da mi sad da zelenu municiju A, Evo ga, živa je Evo, mislim da ovo zadnje, A, da, jeste, jedan Idemo, opa, vatra. O, šta je sad? Mm. Giant robotic space crab, what the fuck. Prazno, okej, okay, prazna mi baterija. U posljednjem trenutku, tebra. Oh, to je to. Ok, prašili smo ovo. Ok, da vidimo što će dalje se desiti. Ok, putujemo dalje. Broj 30. Znači, ljudi, prašli smo i ovo. Znači, opet kažem, snimam 12 partova, pošto ima 120 levela i u jednoj epizodi uh, ću snimati 10 leva, tako da serija neće da bude nešto pretjerano dug, Ani pretjerano kratak, ok, što se sad dešava, Ovo oh, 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 vidi, krabica se, krabu smo spržili, i ona sad leti ka suncu, Okej, okay, pokvarila se, Ništa ljudi, ja ću ovdje da završim klip, nadam se da ste uživjeli, ako jasno ostavite like, share i subscribe, bacite neki komentar, pošto nikad se ne zna, svi imaju različita mišljenja, tako da bacite neki komentar što bismo još mogli da snimimo i pozdrav!